Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje cijenjeni slušatelji, u vijestima poslušajte. Delegacija predvođena načelnikom općine Kupres položila vijence poginulim braniteljima HVO-a. Banke blokirale račune osobama s crne liste. SIP-u nedovoljno 7 milijuna maraka za izbore u BiH. U petak počinje isplata mirovina u Federaciji BiH. Za tri zastupnika iz dijaspore u utrci 79 kandidata na 8 lista. U spomen na 32. obljetnicu utemeljenja Hrvatskog vijeća obrane HVO-a, predstavnici koordinacije braniteljskih udruga i vojske položili su u 12 sati vijenac i upalili svijeće ispred spomenika poginulim braniteljima HVO-a u Kupresu. Okupljeni su se prisjetili svojih muževa, očeva, braće, suboraca i prijatelja koji su u tim ratnim godinama učinili ono najsvetije, dali život za nas kako bi danas mogli uživati slobodu i život. Povodom 32. obljetnice utemeljenja Hrvatskog vijeća obrane upućujemo čestitke svim dragovoljcima, veteranima i sudionicima Domovinskog rata, hrvatskim ratnim vojnim invalidima, obiteljima poginulih i umrlih pripadnika HVO-a. Hrvatsko vijeće obrane bilo je oružana snaga i najviše izvršno i upravno tijelo Hrvatske Republike Herceg Bosne te glavna oružana snaga Hrvata u Bosni i Hercegovini za vrijeme Domovinskog rata. Osnovan je 8. travnja 1992. što se slavi kao dan utemeljenja HVO-a Hrvatskog vijeća obrane. Banke u Federaciji BiH su po automatizmu blokirale račune osobama s crne liste. Pojedinci se žalili, ali sankcije SAD-a udarile gdje najviše boli na novčanik. Kompletna struktura pojedinaca, gospodarskih i drugih subjekata koji su se našli na njihovom udaru stenje pod teretom američkih sankcija. Jedan od efekata njihovih aktivnosti na podrivanju Daytonskog sporazuma i opstrukcijama na putu BiH prema euroatlantskim integracijama je i činjenica da su sankcije udarile i tamo gdje najviše boli, pa je neizvjesno hoće li crnolistaši uposleni u institucijama na svim nivoima vlasti dobiti svoju sljedeću plaću. Predsjednica Središnjeg izbornog povjerenstva BiH Irena Hadžiabdić u srijedu je u Sarajevu izjavila novinarima da je problem vezan za financiranje izbora riješen u utorak popodne zahvaljujući odluci Ministarstva financija i trezora BiH i njihovoj odluci o privremenom financiranju. Tom odlukom je SIP-u BiH doznačen iznos od više od 7 milijuna maraka, koliko smo i tražili za provođenje izbora, ali osim toga, s obzirom da je izmjenama i dopunama izbornog zakona u nadležnost SIP-a BiH stavljeno dosta novih aktivnosti, pa i testiranje i provedba određenih pilot projekata u vezi s izbornim tehnologijama, mi ćemo morati tražiti dodatna sredstva, navela je Hadžiabdić. U skladu sa zakonom, mirovine za mjesec ožujak bit će isplaćene preko jedinstvenog računa Riznice Federacije BiH u petak 5. travnja, izvijestio je Federalni zavod MIO. Najniža mirovina za ožujak iznosi 565,18 maraka, a zajamčena 674,52 marke. Najviša mirovina ostvarena prema zakonu o MIO
iznosi 2800 maraka, dok najviša mirovina ostvarena prema zakonu koji je vrijedio do 1. ožujka 2018. iznosi 2757,44 marke. Prosječna mirovina korisnika samostalne mirovine, a kojih je na isplati za ožujak 363615, iznosi 711,66 maraka. Mirovinu za ožujak primit će 444657 korisnika, a ukupno potrebna sredstva za isplatu iznose oko 285 milijuna maraka, navodi se u izvješću. Državno izborno povjerenstvo Republike Hrvatske sastavilo je i objavilo zbirnu listu pravovaljanih lista za izbor zastupnika u Hrvatski sabor u 11. izbornoj jedinici, a na kojoj se nalazi 8 političkih subjekata s različitim brojem predloženih kandidata po listi. Izbori za Hrvatski sabor, koji će se u utorak 16. travnja i u srijedu 17. travnja 2024. održati i na biračkim mjestima u sjedištima diplomatsko-konzularnih predstavništava Republike Hrvatske, bit će važni zbog činjenice da je Hrvatska strateški saveznik Bosne i Hercegovine na njezinu europskom putu, a o tome tko će voditi državu i u iduće 4 godine svakako će ovisiti i dinamika kretanja BiH u njezinim nastojanjima da što prije postane dio velike europske obitelji suvremenih demokratskih društava. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.